Sjećate se naše reportaže od 8. travnja ove godine kada smo na Mostarskom blatu prezentirali mogući sajam guma. Nakon toga 11. travnja mještani Knešpolja, znači predstavnici MC Knešpolja i Eko udruge Crnašnica, pokrenuli su akciju, uputili su inspekciji jedan dopis, znači da što prije saniraju, pronađu počinitelje kako bi sankcionirali i sanirali te gume, maknuli sa ovog područja. A sada, evo gledate, nova njiva je nikla, nema više gume, gume su nestale. Vidite koji sad je ljepši prizor, opet onaj zalazak sunca, ali gledamo ga malo ljepše i prirodnije. Predstavnik ekološke udruge Crnašnica Danko Čavar tada nam je govorio o mogućim akterima ovog događaja, kako je sve krenulo, pa sada ćemo ponovno sa Dankom razgovarati da vidimo što su poduzeli i koliko je zadovoljan ovom akcijom koja se odradila, znači u roku manje od tjedan dana. Danko, evo ga, prošlo je nešto manje od tjedan dana. Gume su nestale, sajam guma izgleda neće se održati na Mostarskom blatu. Bili ste kod inspekcije, poslali ste dopis kako bi pronašli počinitelje, sankcionirali ih i naložili im da maknu te gume sa ovog područja. Daj nam recite što ste sve odradili po tom pitanju do sada. I evo vidimo sad kako nema guma, jeste li zadovoljni s tim? Prije svega moramo biti zadovoljni jer na normalan način se riješila ova situacija koja se desila s tojim gumom. Nije se trebalo nikako ni desiti, a evo desilo se. Znači, treba zahvaliti i portalima koji prate ovo sve dostadašnja zbivanja. Isto policiji koja je tu odradila svoj posao, inspekciji i općinskoj i županijskoj i svima ovim, čak i pohvalio bi ove... Brojne udruge se isto uključile, hoću nam reći koje su bile. Tu je uključila se mjesna zajednica i ovi ribolovno društvo, i Eko udruga Crnašca, i ovo čak i Ivo Barbarić, znači Rajko Vulkanizer, i on je ispoštovao naš dogovor što sam i sa njim razgovarali, tako da mislim da neće niko ima nikakvih sankcija. A evo sad vidi kao i sami koliko je ljepše kad nema guma nego dok je bio toga. Spomenuli ste i zadnji put to gospodina Ivo Barbarića, pa znate li još tko je odgovoran i za ovu drugu lokaciju? Za ovu drugu lokaciju počinitelj se zna. To je jedan dovi solda, tu su mještaj naš, on je dovezao tu gume, sad i to se treba riješiti sutra ili preko sutra. Isto je tu županijska inspekcija išla kod njih, upozorila i policiji smo isto dali na uviđaj naše neke papire koje smo imali i naznake ko je to. I razgovaralo se sa njima isto i on će, mislim, ovo riješiti tako na normalan način. U što kraćem roku, dan, dva, mislim da će i to biti to čisto i treba jednostavno nastaviti u buduće. Stavit ćemo kamere, znači, u polju da se jednostavno, znači, zna svako... Dobro, nećemo i otkrivati gdje će biti kamere. Nećemo i otkrivati gdje, ali će biti se kamere i jednostavno ćemo i mi fizički sad malo Eko udruga i mjesna zajednica i ovo ribolovno društvo i svi mještani koji su voljni tu da jednostavno se pomogne da se to više ne dešava ovdje. Ok, Danko, hvala ti lijepa. Idemo dalje u zaštitu prirode. Hvala.